Pozdrav svima, dobrodošli na moj kanal i u moj novi video u kojem se pripremam za Uskrs, što podrazumijeva razne uskrsne aktivnosti i to nezaobilaznu dekoraciju od koje vam nešto i darujem, prijedlog za uređenje stola za uskrsni doručak u temi tratinčica, pa vam tako u skladu s temom donosim ideju kako složiti salvetu u obliku cvijeta, ali i preslatki i ukusni desert u obliku tratinčice. Ako sam vas zainteresirala, stavite pauzu, napravite si omiljeni napitak, udobno se smjestite i uživajte u videu. Što se mojih ovogodišnjih uskrsnih aktivnosti tiče, jedino što sam sasvim sigurno znala je da ću ove godine svakako praviti kolačiće u obliku tretinčica, a sve ostalo sam uglavnom improvizirala, iako su mi one poslužile kao inspiracija za dekoraciju uskrsnog stola. Baza kolačića tretinčica je prhko tijesto koje predstavlja alatice, dok je tučak žuta krema od limuna koju ću skuhati netom prije punjenja, a za sad ću samo zamijesiti tijesto i staviti ga da se hladi dok se budem bavila uređivanjem. Ja sam uvijek u potrazi za savršenim prhkim tijestom, tako da volim isprobavati različite varijante, a u ovoj mi je neobično bilo što nema jaja i što ide voda. Sve ostalo je standardno, brašno, malo soli i šećera, gnječe se s maslacem, ovdje kako sam rekla uz postepeno dodavanje manje količine vode koliko je već potrebno dok se ne dobije ujednačena masa koja se može lako oblikovati kao plastelin zapravo. Za prhko tijesto je preporučljivo da sastojci budu što hladniji, ali iskreno ja u tome ne vidim neku dodanu vrijednost jer se tijesto i onako mora hladiti prije obrade, a lakše ga je umjesiti kad je maslac mekši. Ja ću vam ispod videa svakako napisati recept koji je originalno postavljen u mjeri sa čašama, a koji sustav je meni lakši jer ih imam, ali za vas koji ih možda nemate ću napisati u gramima, iako znate vjerojatno što ću vam sad reći jer to stalno ponavljam, ništa ne mora biti doslovno u gram jer tu ne možete puno pogriješiti, dokle god znate što trebate postići, tako da uvijek možete dodati neki sastojak dok ne ujednačite masu. A ove mjerice su super jer se dijele na čaše, žlice i žličice, pa tako imate jednu cijelu čašu, jednu polovinu, trećinu i četvrtinu, a isto tako imate i žlicu, polovinu žlice, žličicu i njenu polovinu. Njihova dodana vrijednost je što je jednostavno samo zgrabiti neku smjesu u propisanoj količini i to je sve, nema vage ni mjerenja, niti dodatni prljavih zdjela. Mana je jedino s maslacem i takvim sastojcima koje je nepraktično prebacivati u čaše, ali zato ja to niti ne radim, nego samo otprilike odredim odgovara veličini čaše i to je to. Tijesto sam stavila u frižider da se stisne i onda sam krenula na dekoriranje, pa sam izvadila svoje uskrsne ukrase da vidim čime raspolažem, iako znam otprilike jer ih imam već godinama, ali uvijek zaboravim na nešto što možda kupim na nekom sniženju na kraju sezone pa se onda ugodno iznenadim. Ove sam godine planirala bojati jaja, ali je na kraju ispalo da sam opet radila samo s gipsom, pa ih neću stići još i bojati, što znači da nam to ostaje za sljedeću godinu, a još ovu ću se morati snaći sa starima, a upravo je to i razlog zašto ja volim ukrašavati jaja koja mogu trajati godinama, a ne ona svježa skuhana. Nego ono što će vas više zanimati iz ove moje kutije su zečići koje sam za vas kupila još prije 2 godine, na koje sam slučajno naišla nakon videa u kojem ste upravo njih najviše komentirali. Možete zamisliti koliko sam se iznenadila kad sam ih pronašla u tom dućanu gdje sam ih kupila u nekim njihovim valjda prastarim zalihama koje su izvukli. Prošla mi je godina bila kaos pa vam ih nisam stigla darovati, ali zato ćemo to sad napraviti i to tako da ćete mi u komentarima javiti da li da ih želite i da li bi radije da podijelim 2 puta po 2 ili 4 puta po 1, a zatim ću vas na svom Instagramu obavijestiti kad će biti izvlačenje slučajnim odabirom koje će također biti na Instagramu, tako da bude sve transparentno, a izvučeni dobitnici će biti obaviješteni u komentarima bez obzira da li imaju Instagram račun ili ne, bez brige, a sudjelovati možete svi, ja ću vam ih rado poslati gdje god da jeste. Thank you.
Što se samog dekoriranja tiče, tu nisam pretjerano zadirala u trenutno proljetno uređenje, već sam ga samo mjestimično nadopunila s pokojim zečićem ili jajem. Netom prije sam svoje zelene grane iz proljetnog uređenja zamijenila granama magnolija jer su one trenutno aktualne i iako njihov cvijet kratko traje, ako ih uberemo dok su u fazi pupanja, one će dugo polako cvjetati, malo pomalo, a iz njihovih ostalih pupova kasnije također krenu izlaziti listići pa sam poželjela malu promjenu, a dođe mi na isto. I to je predivno s prirodnim resursima kao dekoracijama jer ih možemo mijenjati koliko želimo bez brige jer se i oni stalno obnavljaju i još su nam zahvalni kad ih malo podržemo jer ih to čini jačima. Kao uskrsnu dekoraciju svakako ove godine koristim svoje jaja vazice koje sam napravila u prethodnom videu, a kako sam vam tamo dala niz prijedloga za ukrašavanje, nisam se ovdje htjela ponavljati pa sam ih samo umjereno ukrasila da pristaju uz ovu malu instalaciju na drvenom stalku. Na policama sam se poigrala sa svojim velikim jajima koje sam stavila na stalke na kojima su mi do tada stajale vaze. Baš mi je to bilo fora, osobito u kombinaciji sa zečićima. A kako mi je ipak nedostajalo malo zelenila, htjela sam iskoristiti umjetne travice koje su pak imale svoja crna postolja koje mi nisu odgovaralo ovdje. Jer sam baš htjela iskoristiti male bijele košarice koje sam imala i tako sam se dosjetila izvući ih iz teglica, što nije bio problem jer imaju neki mehanizam na klik kojim se lako mogu izvući i vratiti. I time ne samo da sam riješila problem s teglicama, nego i s pranjem travica, obzirom da ću ih ovako moći prati vodom, bez brige da će se tegle natopiti, to me je baš razveselilo jer samo četkanje od prašine nakon tolikog vremena nije dovoljno i meni osobno nema do vode, ali sam se brinula da će se voda natopiti u tegli i da je neću moći isušiti. Ova je vaza nastala slučajno nakon snimanja videa s jajima vazicama jer sam imala hrpu cvijeća koje nisam htjela baciti pa sam ga tako smještala u razne posudice, a ovo rozo je završilo ovako i to je bio pun pogodak jer izgleda predivno, a kako je ovo cvijeće vrlo trajno u ovakvom aranžmanu, u njemu možete uživati čak i do 2 tjedna, a sama vaza je toliko lijepa da mi je poslužila kao osnova za još jednu uskrsnu instalaciju. Potpuno druga priča je pak zavladala na drugom kraju stana u blagovaonici, a njoj je inspiracija bila ono što je tek trebalo nastati iz tijesta koje se još hladi, kolačići u obliku tratinčica.
pa jednostavno nije bilo druge nego da izvučem najžući nastojnjak kojeg sam imala. Čak i nije bio pretaman kao što sam mislila da će biti u odnosu na boju salveta koja je baš odgovarala toj mojoj zamišljenoj idejnoj boji, ali zapravo je to bilo još bolje da nisu baš iste nijanse. Salvete sam iskoristila kao podmetače za tanjure jer mi je uvijek nekako draže da se pribor za jelo položi na nešto čisto i mekano jer nisam imala podmetače u istoj boji, ali primarna uloga ovih žutih salveta u ovoj mojoj priči je bila da od njih napravim ukrase za tanjur u obliku cvijeta, što sam vam se osobito radovalo pokazati jer je jako jednostavno i ja sam se zaista potrudila pokazati vam postupak slaganja u snimci da vam bude što jednostavnije pratiti. Princip je takav da je potrebno sva četiri ruba salvete savinuti, okrenuti salvetu i to isto ponoviti onoliko puta koliku veličinu cvijeta želite nakon što izvučete latice. Predivno je što ih možete napraviti u kojoj god boji ili veličini želite, a kako ne mogu stajati same, potrebno ih je u sredini poduprijeti s nekim teretom, što je za ovu priliku bilo apsolutno logično da bude jaje, osobito u bijeloj boji kako sam baš imala, ta svoja gipsana jaja koju sam također napravila u nedavnom videu. A vi si dajte maštu na volju, jer su kombinacije neograničene, a gostima to ujedno može biti poklončić koji će im ostati nakon što iskoriste salvetu. Sad je stol bio malo prežut, pa sam ga izjednačila sa zelenom travicom koja ovdje savršeno pristaje, osobito što sam kao centralnu dekoraciju koristila mini narcise u tegli koju sam stavila u staklenu vazu u koju sam dodala još malo umjetne travice, pa je u konačnici ispalo kao da oni sami izranjaju iz trave. To je već sasvim dovoljno dekoracija za vaš uskrsni stol, jer zamišljam na njemu hrpu staklenih zdjelica punih svih onih delicija tipičnih za uskrsni doručak, jaja, vrhnje, šunkicu, maslac, da ne nabrajam više, znate vi već i sami. Ali u ovom trenutku ja sam se namjerila na ovoj travici vidjeti nešto drugo, pa se zato vraćamo u kuhinju to i napraviti. Prošlo je već puno više od pola sata i moje tijesto se već poprilično ohladilo, što je dobro, jer što je tvrđe to će bolje držati formu. Potrebno ga je prije malo razraditi i izvaljati, a što je lakše uz pomoć silikonskih podloga. Iako je ovo tijesto dosta masno, pa samo po sebi nije previše ljepljivo, ali opet ga je lakše odvajati uz pomoć silikona. Budući da radim cvjetiće, bit će nam potreban rezač u obliku cvjetića, ali tu postoji mali problem, a taj je što će nam kao kalup za strukturu poslužiti kalup za mafine, koji je poprilično veći od standardnih rezača za keksiće i zato sam se dosjetila da ga prekinem na spojenom mjestu i tako dobijem kalup kojim mogu prilagođavati obujam rezanja.
Tako ćemo ovdje obujam našeg cvjetića prilagoditi veličini rupe kalupa za mafine tako da bude otprilike 1 cm širi od ruba. Cvjetić oblikujemo tako da latice budu priljubljene uz obrub kalupa, dok unutarnji dio tijesta lagano udubljujemo u rupu kalupa, ali ne do samog dna, dovoljno da tvori čašicu u kojoj će kasnije doći krema. Cvjetova ćete dobiti tim više što tijesto izvaljate tanje. Moje je bilo malo deblje pa sam dobila manje cvjetića. Pečemo ih na temperaturi od 180 stupnjeva dok rubovi latica ne počnu rumenjeti. Za vrijeme dok se tijesto peče ćemo napraviti kremu, a za koju će nam prvo trebati 4 žutanjka koja ćemo istući pjenjačom i staviti sa strane. Dalje ćemo raditi na štednjaku pa ćemo u posudu prvo usuti gustin, šećer, vodu i malo soli, promiješati ih dok se ne sjedine i tek tada upaliti vatru koju ćemo kad zavri smanjiti i smjesu miješati dok se ne zgusne i postane prozirna, svega nekoliko minuta to vam bude. Zatim ćemo ugasiti vatru i dio te smjese usuti u žutanjke konstantno miješajući, nakon čega ćemo tu smjesu vratiti u posudu, ponovno upaliti laganu vatru i miješati smjesu još nekoliko minuta dok se ne sjedini. I sad u kremu dolazi njena glavna zvijezda, limun, pa ćemo joj dodati izribanu koricu i sok jednog cijelog limuna. Dobro je izmiješati, a potom dodati čisto malo maslaca, iako po meni maslac uopće nije nužan jer krema je savršeno gusta i postojana i bez njega, da ne spominjem ukusna. Cvjetići su se dosad ohladili, a i krema se malo prohladila i sad ih možemo puniti. Najbolje uz pomoć šterceljke jer se preciznije može formirati tučak, iako možete to postići i žlicom ako ga baš nemate. I još je samo jedan korak potreban da bi naši cvjetići potpuno se izgledali kao ivančice, bijele latice, a tu ulogu će igrati šećer u prahu.
Zato ih je potrebno obilno posuti šećerom dok se latice potpuno ne zabijele i ne brinite što će šećer obojati i tučak, jer je to samo privremeno, on će se naime u tom dijelu rastopiti, ali taj šećer na kiseloj kremi će biti savršen kontrast, tako da bi ja svakako preporučila da ga nanosite na ovaj način, ali ako baš to želite izbjeći, možete slobodno, tako da šećer pospete po samim cvjetićima i tek potom ih napunite. U svakom slučaju, ovi cvjetići ne samo da će izgledati efektno na vašem stolu, nego će vas razveseliti i svojim divnim osvježavajućim okusom limuna, tako da vam toplo preporučujem da ih isprobate. I to bi bilo sve što se mojih uskrsnih priprema tiče, a ostalo prepuštam svoje mami, obzirom da planiram provesti Uskrs u svom rodnom mjestu. A kako na Instagramu dijelim više svojih svakodnevnih sadržaja, i to možete popratiti tamo, pa vas pozivam da mi se pridružite. A hvala vam i što ste tu i što ste tako divni, stvarno divni. A novima na kanalu želim dobrodošlicu. Još jednom vas podsjećam na darivanje zečića, pa se čujemo kad odaberem pobjednike, a sad vam još šaljem jedan veliki zagrljaj i puno vas pozdravljam do sljedećeg videa. Bok!